Jesmo li čuli te argumente koji dozvoljavaju promišljanja u ovom smjeru, zbog kojih će hrvatski narod prosperirati, zbog kojih trebamo uvesti euro, euro za koji nitko ne govori, a ja bih volio naglasiti tu misao, je zapravo novac bez države. Novac iza kojega i valuta, iza kojega ne stoji niti jedna država. Samim tim vratit ću se na promišljanja prvog hrvatskog predsjednika dr. Franju Tuđmana, koji je, sjetite se svojedobno, naglašavao da smo za suverenu Hrvatsku, jaku Hrvatsku, članicu Europske unije, ali nikada i nipošto nismo za državnu zajednicu više nikada. Je li ovo još jedan korak ka Europskoj uniji kao državna zajednica? Što je sljedeće? Jer se odričemo svoje vojske u sljedećem koraku. I koji to argumenti moraju biti da bi nakon tih višestoljetnih težnji napravili iskorak u ovom smjeru i odrekli se hrvatske kune? Narod možda ne zna, pa treba i to ponoviti. Dosta država u Europskoj uniji su zadržali svoju nacionalnu valutu. Zadržala je jedna Češka i ide joj sasvim dobro, zadržala je Mađarska, zadržala je Poljska, Britanija nikad nije pristala na to da uzme euro, pa je evo i izašla iz Europske unije, ali tu je još i Danska i tako dalje i tako dalje. Nesposobnost našeg upravljanja državom nije izlika za uvođenje eura, izostanak reformi također to nisu i nitko, pa ni euro, nam neće uvesti stanje u red u Hrvatskoj kako bi mi to htjeli ako to ne učinimo sami. Tako da žrtvovati kunu nakon toliko puno žrtava, vremena, truda, nedaće, nevolja, zbog eura, zbog lošeg upravljanja, jer mislimo da smo trebali, ja slažem se, da smo trebali biti dosta i puno razvijeniji nego što smo sad, za to nam nije kriva kuna.